U ovoj vježbici napokon ćemo iskoristiti svo do sad naučeno znanje i sve vježbice da bi kompletirali jedan doista puni udah. Počet ćemo od početka, dakle od prve vježbice, i krenut ćemo sa abdominalnim dijelom. Popunit ćemo koliko god možemo taj trbušni dio. Nastavit ćemo sa širenjem u prsnom košu, te pokušati otvoriti prsni koš, otvoriti leđni dio i podignuti ramena. U izdisaju pokušavamo opustiti mišiće u obrnutom redoslijedu, dakle opustiti ramena, opustiti prsni koš, opustiti donji dio prsnog koša i opustiti dijafragmu, odnosno trbušne mišiće. E sad, kod ove vježbice puno je važnije da se fokusiramo na opušteno i pravilno izvođenje nego na neku snagu ili brzinu udaha. U početku će vjerojatno biti koordinacijski zahtjevno ovo sve napraviti tako točno i stvarno imati osjećaj punog udaha na kraju. Zato se vježba i zato se to ponavlja svaki dan. Možemo to ponavljati recimo jedan udah po 3 ili 4 puta kroz dan i fokusirati se stvarno na samo jedan udah. S vremenom prebacimo u 2, pa u 3, pa u 4, 5 i tako dalje. Međutim, uvijek je najvažnije fokusirati se na točnost više nego na broj ponavljanja, snagu ili volumen izvedbe. E sad, kada ovo radimo, izuzetno je koordinacijski zahtjevno, pogotovo u početku, i moramo paziti na to da ne unosimo dodatan stres koji onda nije dobar za naše disanje i općenito respiratorni sustav, jer nas umara i troši. Dakle, naš puni udah ne bi trebao izgledati nekako ovako. Dakle, ovo je bilo sad jako prenaglašeno, ali čim počnete raditi ovu vježbicu, shvatit ćete da nenamjerno ponekad uključujete jako puno nekih drugih mišića koji ne bi trebali sudjelovati u disanju. Svrha ove vježbe je da se stvarno opustite i da stvarno izolirate i inervirate samo mišiće koji sudjeluju u disanju. Dakle, samo naš respiratorni aparat. Pa pokušajmo ponovo još 2 puta. Dakle, samo trbušni dio, bez dodatnog naprezanja trbušnih mišića. Samo interkostalni dio, gornji interkostalni, leđni, rameni bez suvišnog dizanja ramena i isto tako opuštanje. Siguran sam da s nekoliko ponavljanja ovo će postati jedna rutina u kojoj ćete uživati. Preporučam ujutro i na večer jer djeluje opuštajuće i smirujuće. A za neke kompleksnije vježbice pogledajte sljedeću epizodu.